Danas ću da vam pokažem kako da napravite slastičarsku kremu za arapske deserte, odnosno aštu. Narezane kriške tosta ću preliti sa 800 ml mlijeka i 200 ml slatkog vrhnja. Smjes kuhamo na laganoj vatri uz stalno miješanje negdje oko 5 minuta. Zatim dodajemo 5 kašika šećera i kuhamo na laganoj vatri. Kad se smjesa skuhala i postala ovako gusta, dodat ćemo 200 ml mlijeka koje smo pomiješali sa 4 kašike gustina i sve to dobro izmiješati i kuhati još 5 minuta. Na kraju dodajemo ružinu vodicu, sve to dobro izmiješamo i ostavimo u frižider da se hladi. Krema može stajati u frižideru najduže 7 dana. I možete da je koristite za sve vrste arapskih poslastica. Uz kafu možete da jedete onako kao puding ili uz voćnu salatu.